Gospodine predsjedniče Sabora, uvažene kolegice i kolege, hvala lijepa na mogućnosti da vam se obratim. Dakle, razlog mojeg traženja stanke je jučerašnji događaj ispred zgrade Vlade u kojima je onemogućen pristup novinarima, onemogućen pristup ministrima i postavljanje pitanja što je dosad bila uobičajena demokratska praksa. Nažalost, ništa novo, time se samo nastavlja dalje, jedan pokušaj izbjegavanja medija koji su vrlo vješto pokušavale činiti i prošle Vlade. No prije no što kažem nekoliko rečenica o tome, htio bih odgovoriti kolegi Šukeru. Ova tema ima veze sa Saborom, zato što sam čuo vašu primjedbu. Nemojte mi, dakle... Ajmo malo dati da govori. Osjećam se pozvanim odgovoriti uvaženom kolegi Šukeru. Svaka tema u Hrvatskoj može biti tema u Hrvatskom saboru. Vi to bolje znate od mene jer ste duže u Saboru. Mi smo izabrani po volji građana i odgovaramo tim istim građanima. Sve ono što građani traže od nas očekujem da to postavimo kao problem u Saboru, Vladi, tako da ne vidim zašto bi bila koja tema koju netko od nas želi ovdje problematizirati ne bi bila saborska tema. Dakle, nisam oduševljen slikom u kojem novinari pokušavaju zaskočiti bilo kojeg dužnosnika, političara, pa naravno i ministra prije sjednice Vlade, pogotovo kad to čine na suncu, na snijegu, na kiši, ali tako je to kad nema pravila. A pravila određuje politika, oni koji imaju moć, pravila ne određuju novinari. Oni samo moraju zaraditi svoju plaću, a kako će ako ne mogu pitati ministre? Možemo to i drugačije postaviti. Tko to onemogućuje stručnim ministrima iz reformske Vlade da izvješćuju javnost o tome što čine i odgovaraju na pitanja novinara? Hoće li, kao što je jučer, policijski koridor i dalje policija voditi red u odnosima između ministara i hrvatskih novinara? Hoće li ministri dalje ulaziti na stražnji ulaz na Vladu i time izbjegavati medije? Navodno da postoji jedan tunel od Dubravkinog puta do zgrade Vlade koji su napravili još za vrijeme bivše Jugoslavije komunisti. Hoće li možda tim putem, takozvanim putem mrske revolucije, ponovo dolaziti netko od ministara? Nema. Nekoliko puta s ove govornice pozivao sam predsjednika hrvatske Vlade, našeg premijera, da čovjek koji dolazi iz zemalja visokih demokratskih standarda te demokratske standarde i navike pokuša primijeniti u Hrvatskoj, u zemlji u kojoj, pošteno govoreći, moramo to priznati, ti demokratski standardi još uvijek nisu zaživjeli. Pa imam pravo pitati tko to njemu podmeće da upravo on ograničava svoju komunikaciju, odnosno ograničava komunikaciju svojim članovima Vlade s medijima. Doista duboko vjerujem da to nije njegova ideja, pa molim kada mu njegovi suradnici koji očigledno ne baštine demokraciju kao sustav vlastitih vrijednosti sugeriraju na jedan takav neuobičajen način demokratske prakse, pa bi ga isto pitao kako bi na to reagirao njegov nizozemski kolega u kojem je naš premijer radio ili kako bi reagirao njegov sugrađanin i predsjednik kanadske Vlade Justin Trudeau. Gospodine predsjedniče Vlade, doista nemate niti jedan jedini razlog skrivati svoje članove od medija, dapače, želimo dobru informaciju u kontekstu naše izražene volje da podupremo sve ono što je dobro za hrvatsku Vladu, za hrvatske građane, za ovu zemlju. Takvim postupcima, nažalost, nastavlja se samo tradicija bivših Vlada koji su također u znatnoj mjeri ograničavale mogućnost da građani dobiju pravovremenu i čestitu informaciju s jedne strane, a s druge strane da novinari rade svoj, kao što i sami znate, ne baš zahvalan posao. Hoće li ovo biti nastavak pritiska na medijske slobode koji je bio i u prošlim izmjenama Kaznenog zakona koji je omogućavao da se vrši pritisak i represija na novinare koji iznose u svojim medijima citate pod imenom i prezimenom osobe koja je taj citat dala, odnosno tu informaciju dala. Dakle,
Pa imamo slučajeve. Evo ga, hvala lijepo. Ispričavam Vrijeme je se, isteklo. morao sam samo se jednu rečenicu još, može? Dobro. Hvala. Jer mi je gospodin Šuker odgovarao. Dobro. Pa odgovarali ste mi. Idemo nastaviti. Dopustite da završim, hvala. Dakle, nažalost, hvala. Nažalost, premalo je odluka do sada bilo donešeno od strane Vlade. Jedna od tih odluka je bila da se uvede policijska zaštita dvama potpredsjednicima Vlade. Za sada su nam dva potpredsjednika Vlade policijskom zaštitom u potpunosti. Ja stvarno vas molio da prekinemo jer to nije bilo ni najavljeno u najavi stanke. Ne, završili ste rečenicu, nije bilo najavljeno kao tema govora s jedne strane, s druge strane ste prešli za minutu čak. Ja se ispričavam, doista, nije bila namjera, pogotovo ne. Ali, ok, hvala. Ja molim niti da se ne dobacuje iz klupa, isto tako. Hvala lijepo, ja se samo nadam da ovakvih situacija neće biti, da ćete mi dopustiti završiti, kao što se nadam da naši ministri neće biti zaštićeni od javnosti, odnosno od medija. Hvala lijepa. Hvala lijepa.